Prijatelju moj, ukoliko kojom prilikom pratiš, to jest gledaš i slušaš ovaj video zapis, reći ću ti, u borbi između čovjeka i vremena, vrijeme će biti to koje će nadvladati čovjeka. Dok u borbi između ljudske pažnje i milosti prema drugima i vremena, ljudska pažnja i ljubav prema drugima će biti ta koja će odoljeti zubu vremena. Zato, prijatelju moj, potrudi se biti pažljiv i milostiv prema svima. Ne čini gluposti u životu bez obzira na kakvoj si poziciji danas i u kakvom su stanju drugi ljudi za razliku od tebe danas. Uvijek pamti da će tvojom mjerom mjeriti i tebe, to jest našim mjerama, postupcima će mjeriti i nas. Znaj, vjerovati ljudima nije složno, ali složno je povjerovati ponovo. Čuvajte sebe i svoje najbliže. Želim vam sve najljepše.